Hej bakeri, dobrodošli ponovno u moj kanal. Evo, prvi puta u ovoj godini, nadam se da ste se dobro zabavili, lijepo odmorili, proveli ugodne blagdane sa vašim obiteljima i prijateljima i da ste spremni za novi recept. Novi prvi recept u ovoj godini su salenjaci. Krećemo sa izvrsnim receptom, recept je punićin i dobro provjeren starinski izvrstan recept. Doba je godine kada ima sala i mislim da je ovo najbolji način za iskoristiti ga. Ovdje imam brašno, podijelio sam tu, sam odvadio jedan manji dio jer možda mi neće trebati cijela količina. Kvasac, trebao bi biti svježi, ja imam suhi, zaboravio sam, morat ću se poslužiti s ovim. Vjerojatno će uspjet, ako ne, ne bi niti stavio, znači ako gledate, uspjelo je. Šećer, jaje, sol i mlijeko. Mlijeko treba biti toplo i u njega se stavlja kvasac, znači treba biti svježi, razmrvite ga, promiješate, pustite da se on onako zapijeni ili kako bi to nazvao i to je to. Kasnije nam još treba salo i pekmez ili nešto što ćete stavljati u salenjake, ali o tome ćemo kasnije. Prvo idemo krenuti sa tijestom. Inače ovaj recept po meni nije težak, ima razlike između teških i onih dugotrajnih recepata, to nije isto, ovo je dugotrajan recept. Težak po meni baš i nije. Ajmo krenuti. Sad sam pregledao snimku prije nego što krenem dalje i rekao sam da je doba godina u kojem ima puno sala. Definitivno ima. Nadam se da sam se fino napapali. I da sam ja pridonio tome. Krećemo sa soli. Stavit ću žličicu soli u brašno. Malo to promiješam. Šećer također. Dobro, i sad, znači ovdje imam toplo mlijeko, ne vruće, ne hladno, stavit ću kvasac, malo promiješat, ne možete baš dobro vidjeti, ali malo sam podgrijavao mlijeko pa je zato ovako u lončiću, bolje bi bilo da sam uzeo nešto o čem bi mogli vidjeti, ali možete i u raznim drugim mojim videima vidjeti kako izgleda kvasac kada se aktivira. Evo, ostavit ću da se kvasac aktivira i onda ćemo dalje. Kada vam se pojavi onako lagana pjenica, odnosno kvasac se aktivira, ovdje u brašno u koje smo stavili već šećer i sol, možete napraviti udubljenje lagano u sredini, dodajte jaje, samo brašno ili jaje. I sad dodajte i mlijeko s kvascem. Sad ću to malo zamiješati sa žlicom prvo. Evo, i sad ću prijeći na ruke. Idem sad oprat ruke, pa ću onda do kraja zamijesiti. Nastavio sam mijesiti na podlozi, dodajem još malo brašna, ovako, po podlozi, na tijesto i još ću malo mijesiti. Evo, kad ste dobili lijepo, glatko tijesto, mrvice onako ljepljivo, ali opet da se ne prima previše za podlogu, još malo po brašnu podlogu i ostavim ovako, da mi stoji kojih 20 minuta. Možete svakako prekriti krpom. Tijesto je ostajalo, meni je ostajalo čak više od 20 minuta i sad ću ga razvaljati, pa ćemo onda naribati preko ribeža salo, tako je najbolje, najlakše po meni. I maknut ću ovu dasku da mi ne smeta. Treba mi veća površina, lagano ću pobrašniti. Meni je površina dosta uska pa ću morat više u duljinu. I sad, znači fino razvaljati. Evo, vi to naravno možete raditi i valjkom. Trebao sam mrvicu pobrašiti dolje, ali
nikom ništa, preživit će. I sad, ovako je negdje pola centimetra. Ja imam zaleđeno salo, možete naravno i premazivati kao i maslacem, inače ovaj recept možete raditi s maslacem, ali onda to nisu salenjaci, nego maslačnjaci, maslač, ne znam. Znači, uzmete ovaj najveći i ribate na njega. Znači, ko svuda. Možete čak da vam bude lakše ovako naribati tu, na tanjur i onda posipati ručno. Evo, malo sam pokrpao i sad preklopite ovako, pa ovako, pa ću onda još jednom ovako. I na kraju ovako. Evo, ja ću tako. I sad uzmem opet klagiju. I sad što napravim? Ovako. Ovako. Ovako, znači utiskujem u tijesto. Okrenem. I napravim isto. Evo, to je to. I sad se može još mrvicu pobrašniti da se ne primi, ostaviti ovako, pokriti krpom i pričekati kojih pola sata. Tijesto je ostajalo i ajmo sad ponovno razvaljati. Evo, tijesto je nekako razvaljeno, vjerojatno najružnije ikad što sam razvaljao, nema veze. Idem krenuti sad opet, znači drugi put, sve skupa radimo tri put. Znači onaj prvi put, odmah nakon što smo prvi put razvaljali, ovaj drugi i onda još jednom. Kad ste rasporedili ovako donekle ravnomjerno, onda se opet preklapa. Probajte malo ljepše to napraviti. Da vam bude malo ravnije. Ovako. I sada ovako. Poravnajte malo. I sad ono što sam ja prvi puta zaboravio, ali možete i ovako sad po ovome staviti malo sala. Imam tu naribano. Tek toliko malo. Evo, tek toliko i sad opet preklopite ovako, poravnajte lijepo i sad opet kao i prvi put, ovako, evo, sad opet pokrit krpom, pola sata otprilike i onda ćemo zadnji put naribat salo, prekrit i onda možemo raditi. Evo ga, razvaljeno, bit će ok. I sad se stavlja salo, zadnji put. Sad pokrijem zadnji put, opet kojih pola sata. I onda ćemo razvaljati zadnji put i ide u pećnicu. Naravno, stavlja pekmez i onda ide u pećnicu. Tijesto odstajalo je zadnji put i sad je spremno da se razvalja i stavlja pekmez. Malo ću pobrašiti. I razvaljati. Kada razvaljam, onda se vidimo. Evo, tijesto je spremno, ne mora biti savršeno. I sad ću ga izrezati na pravokutnike, kvadrate, kako god želite. Kako bi to napravio? Ajmo ovako. I sad ću morati ovo ovako nekako, jer sam fino izmjerio. Evo, ove koji su normalni, još ovako. I sad ću pripremiti papir za pečenje i stavljam pekmez.
Papir za pečenje je spreman, pekmez je tu, može bilo koji, samo bi bilo dobro da bude tvrđi jer će se bolje ponašati tijekom pečenja, neće iscurit. I evo ovako, ajmo za primjer ovaj, stavite pekmeza koliko želite, probajte se kontrolirati pa ne stavite previše. I sad možete napraviti ovako, preklopite tu, možete stisnuti ovdje. I sad, evo, meni je malo mokar prst od pekmeza, pa ću s njim, ali ovdje možete malo s vodom premazati i stisnete tu, tako da se dobro zatvori. I to je spreman jedan. Naravno, možete raditi manje, veće, kako god želite. I stavljam na papir za pečenje. Još jedan način, opet pekmez. Preklopite na pola, ovako, i onda ovako. To je još jedan način. Evo. Znači, moji su svi veliki, vi možete raditi manje, naravno. Još jedan način je jednostavno da zarolate. Ovako. Samo da vam pokažem da možete, znači, raditi manje. Evo, ove duguljaste sam prepolovio na pola, dobijete ovako i zapravo je možda i idealna veličina. Ovako. Spojite tu i imate, ja mislim, možda i savršenu veličinu. Dvije ture su spremne, ovdje su manji, iza sam stavio veće, vidi ih se i sa svemirske postaje, tako da su oni iza. I znači možete raditi, eto, od ovako manjih, onda ćete dobiti ovako, ili od većih, onda dobijete ove. U svakom slučaju, pazite da vam se ne otvaraju, ako se otvaraju prije pečenja, sigurno će se otvoriti tijekom pečenja, iako koga briga. I druga stvar, eto, ja bi inače radio nešto između ovoga i ovoga, ali malo sam se zanio. U svakom slučaju idu na pečenje na 220 stupnjeva dok ne poprime lijepu bojicu. Druga tura mi se peče, prva je gotova. Evo, ovo je ta normalnija veličina, ovo tu unutra, bolje da ne vidite koliko je. I sad jednostavno, evo, ovako bi trebalo ispast da je fino, lijepo zatvoreno, ali koga briga. I sad fino uvaljati u šećeru prahu. Možete posipat, ali nekako je ovo najbolji način. I stavljate sa strane. Znači, oni se trebaju lagano ovako zapeći i to kad se ovako zavalja u šećeru prahu, to se ništa ne vidi. A fino su onako lisnati. Evo, da vidite listove te. Kao nekakvo polu lisnato tijesto. Ovoga ću probat. Predobro. Ovo je genijalno. Čini se da su ovi gotovi, samo malo. Evo, to bi bilo to. Mislim da sam zaboravio reći da se trebaju razvaljati na otprilike pola centimetra, znači ono kada tijesto razvaljavate, peku se otprilike 10 minuta i to bi bilo to. Probajte, siguran sam da će vas oduševiti. Pretplatite se na kanal ako još niste. Lajkajte, komentirajte, Instagram i Facebook, dolje ispod videa, zajedno sa sastojcima, kako nepristojno, prekida nas. Vidimo se sljedeći put. Bog!